Lijep pozdrav poštovani gledatelji, ovo su vijesti televizije Jadran, evo što izdvajamo. Splitsko-dalmatinska županija DVD u Gomilica predala opremu za korištenje pri onečišćenju mora. Kazališno vijeće GKM-a odabralo Belmonda Milišu za ravnatelja, odluka na gradskom vijeću. Predstavljen savjet mladih grada Splita. Održana književna večer o liku i djelu Ranka Marinkovića. Splitsko-dalmatinski župan Zlatko Ževrnja danas je DVD u Kaštel Gomilica predao opremu za intervenciju koja će se koristiti uslijed iznenadnih onečišćenja mora. Kaštelanski vatrogasci sada imaju svu potrebnu opremu za intervenciju uslijed iznenadnog onečišćenja mora. Splitsko-dalmatinska županija kao jedan od partnera projekta Jačanje kapaciteta za zajedničko djelovanje kod iznenadnih onečišćenja Jadranskog mora naftom, opasnim i štetnim tvarima nabavila je svu potrebnu opremu. Ukupna vrijednost projekta iznosi 23,5 milijuna kuna, dok je Splitsko-dalmatinskoj županiji dodijeljeno 1,5 milijuna kuna bespovratno. To je vrlo vrijedna oprema, nešto više od 300 metara ove brane sa ostalom opremom koja pomaže da jednostavno to može funkcionirati. Isto tako ćemo educirati i osposobiti timove ljudi kroz vatrogasnu postrojbu u Gomilici da mogu znači upravljati i pravovremeno intervenirati, ne daj Bože, u slučaju incidentne situacije. Još jednom bih istaknuo da je naše Jadransko more najveće nacionalno bogatstvo i da to bogatstvo jednostavno moramo štititi i čuvati. Jadransko more je prepuno plovnih putova kojima plove tankeri prema sjeveru, što znači i potencijalnu opasnost od havarija i zagađenja mora. Vatrogasci predstavljaju operativne snage koje su spremne na intervenciju 24 sata. Spremni su i osposobljeni za intervencije po pitanju ekologije, a uz ljude potrebna im je i oprema. Imali smo u zadnjem periodu nekoliko intervencija, ali na sreću nisu bile nešto tako, je baš na moru, nije bilo značajnijih onečišćenja. U suradnji sa Lučkom kapetanijom, odmah po pozivu izlazimo u roku od 15 minuta, brod isplovljava sa posadom i ide na mjesto događanja. Ovisi koliko udaljeno, većinom su to bile nekakve koče ili jahte koje su bile ili na sukavanje ili su čak i potonule, znači osigurali smo mjesto potonuća. Razvijamo se, pokušavamo što bolje sustav opremiti i pripremiti. U projektu sudjeluje 13 partnera, dok ih je dvoje iz Splitsko-dalmatinske županije. Kaštelanski gradonačelnik Ivan Udovičić uputio je zahvalu u županiji koja je dala povjerenje DVD u Gomilica. Znači, kad je kod nas u Kaštelima, imat ćemo priliku i brže reagirati. Ne daj Bože, bilo kakvih zagađenja, a događalo se da je toga bilo u prošlosti u Kaštelanskom zaljevu. Imali smo potrebu reagirati nekada kad nije bilo opreme. Ja vjerujem da ćemo sa ovom opremom biti puno brže, eksperitivniji, da će naše vatrogasci to koristiti na najbolji mogući način i da svi mi u županiji i na našem dijelu srednjega Jadrana kojemu mi nekako gravitiramo, da će od ove opreme imati korist. Na kraju krajeva to je konačan cilj. Isporučeno je ukupno 300 metara zaštitne plutajuće brane koja se koristi da se opasne tvari poput ugljikovodika ograde i tako spriječi njihovo širenje po moru. Brana je oceanskog tipa, može se koristiti na otvorenom moru. Visoka je 1,10 m, izrađena je od materijala otpornih na štetne utjecaje UV zračenja, morsku sol i kemikalije. Osim brane je isporučeno vitlo koje služi za njeno skladištenje i implementaciju, a DVD Gomilica dobila je i dva kompleta za popravak u slučaju oštećenja brane. U prostorijama Hrvatske gospodarske komore u Splitu predstavljena je knjiga profesora doktora Tihomira Domazeta Ekonomika rasta i pune zaposlenosti u Hrvatskoj, koja otkriva uzroke krize, ali i osnovu za njeno rješavanje. Profesor doktor Tihomir Domazet profesor je ekonomike i financije u Hrvatskoj i inozemstvu, a svoju je ekspertizu stekao školovanjem na prestižnim inozemnim sveučilištima. Rezultat njegovog višegodišnjeg rada i stručnosti u ovom području su samostalno objavljenih 6 knjiga te više od 30 koautorskih knjiga iz područja ekonomike i financija. Nakon predstavljanja u Zagrebu, profesor je svoju knjigu Ekonomika rasta i pune zaposlenosti u Hrvatskoj, čiji je cilj predstavljanje okvira drugačije ekonomske politike, predstavio i u Splitu. Dopustite da kažem da sam prije skoro 10 godina zapravo prvi predvidio da će doći kriza. Nažalost, ona još traje. I nažalost, nema baš nekih rješenja pravih koji bi odveli gospodarstvo i društvo izlaz iz te krize.
pa je i cilj ove knjige koja se zove Ekonomika rasta i pune zaposlenosti, jedan okvir, model, drugčija ekonomska politika koja treba osigurati rast, vrlo visoki rast, zaposlenost, točni punu zaposlenost na potpuno novim i suvremenim uvjetima jer je to nužno. Autor knjige istaknuo je kako uz komparativne treba iskoristiti i regionalne prednosti, jedna od kojih je i Dalmacija. Možda je posebno reći da uz ove sve resurse treba iskoristiti naše ove regionalne prednosti. Jedna od tih je Dalmacija. Šteta je što do sada nismo znali to iskoristiti, pa neka i to bude još jedan poticaj ove knjige ili ovoga skupa ili ovoga okvira, što se prije krene u ta rješenja, prije će bolje svima nama biti. Jedan od preduvjeta za rješenje izlaska iz krize koji profesor Domazet nudi jest i bolje korištenje struke, znanosti i znanja, a nužnom za oporavak smatra i analizu događanja prije 20 godina. Bez ulaženja u analizu što se to desilo u razdoblju prije 20-25 godina nije moguće ići dalje. Samo vam mogu reći da je bruto domaći proizvod 2014. 7,7% niži nego 1986. godine, a to se nikada nije desilo u 200-godišnjoj povijesti hrvatskog gospodarstva i to je još jedan dodatni, a i poticaj i razlog da se on mora totalno promijeniti, naravno, na bolje. Srđan Gjurković, predsjednik Saborskog odbora za financije i proračun te splitski gradski vijećnik, ističe kako je knjiga jako bitna za hrvatsko društvo i gospodarstvo u cjelini. Sama reputacija i dosadašnji rad i znanstveni i praktični profesora Domazeta ukazuje da je knjiga napravila jednu dubinsku analizu stanja ekonomske politike u Hrvatskoj i fiskalne i monetarne i ponudila je određena rješenja koja su utemeljena na znanosti i praksi. Knjiga nudi glavne elemente ekonomske politike i Gjurković je smatra ekonomskim kapitalom Hrvatske 21. stoljeća. Naglasak pak stavlja na hrvatsku znanost i stručnjake za koje, kao i autor knjige, vjeruje da mogu i moraju ponuditi izlazak iz krize. Možemo reći da je ova knjiga jedan kapital ekonomski hrvatskog 21. stoljeća i da je jedan temelj na temelju se može graditi ekonomska politika Hrvatske definitivno i zato je taj doprinos te znanosti kroz profesora Domazeta i ovu knjigu iznimno bitan, ja vjerujem, u politici, ali još jednu stvar bitno dokazuje da hrvatsko znanje, hrvatska znanost, hrvatski stručnjaci zaista imaju i mogu doprinijeti sami da Hrvatska izađe iz krize, da nađemo rješenja i u biti da su ona tu prisutna. Autor knjige Dalmaciju smatra mogućim motorom rasta ukupnog hrvatskog gospodarstva i društva u cjelini, a s njim se slaže i splitski vijećnik. Bez Dalmacije nema izlaska iz gospodarske krize, ne samo zbog turizma, nego svih onih komparativnih prednosti, resursa koje ima, znanja, ljudi, kapaciteta i sveučilišta koje ima u Dalmaciji pa i cijelome Jadranu. Knjiga Ekonomika rasta i pune zaposlenosti u Hrvatskoj profesora Domazeta predlaže da se umjesto dubokih reformi i bolnih rezova stvori novi ekonomski okvir gdje su predočene samo investicije i novac kao okvir i model. Možda bi bilo dobro da knjigu pročitaju i ostali naši znanstvenici, političari i ekonomski stručnjaci kako bi se Hrvatskoj konačno počela smiješiti ljepša budućnost, barem ona koja se tiče gospodarskog razvoja i porasta zaposlenosti. A sinoć je održana dugo očekivana sjednica kazališnog vijeća GKM-a. Izbor kandidata za ravnatelja gradskog kazališta mladih podigao je dosta bure i na sjednici splitskog gradskog vijeća koja je čak jednom i prekinuta na točki o imenovanju i razrješenju članova kazališnog vijeća. Jednim glasom više odlučeno je kako će GKM za ravnatelja gradskom vijeću predložiti Belmonda Miliću. Na sjednici kazališnog vijeća Gradskog kazališta mladih napokon je odabran kandidat za ravnatelja kojeg će vijeće GKM-a predložiti Splitskom gradskom vijeću na usvajanje. GKM je priča koja je gotovo dobila karakteristike prave afere u proteklih pola godine. Prvi natječaj za ravnatelja poništio je gradonačelnik Ivo Baldasar nedugo nakon preuzimanja funkcije. Potom je za ravnatelja odlukom kazališnog vijeća kandidiran Ivo Perkušić. Pod pritiskom gradskih vijećnika koji su tvrdili kako Perkušić ne zadovoljava uvjete natječaja, tadašnja predsjednica kazališnog vijeća GKM Ana Grujica povukla je prijedlog. Tako je raspisan treći natječaj koji je uvertiru dobio kroz posljednja dva mjeseca.
Naime, najprije gradonačelnik Baldasar koncem godine razriješio dužnosti članice vijeća Nelu Sisarić i na njeno mjesto postavio Anđela Mojsovića. U medijima se spekuliralo kako je taj potez napravljen kako bi se osigurala podrška Baldasarovom favoritu za ravnateljicu Silvani Stanić. Međutim, u dva mjeseca od imenovanja Mojsovića postalo je očigledno kako upravo on ne dijeli Baldasarovo mišljenje po pitanju ravnatelja GKM-a. Baldasar se onda odlučuje za novi prijedlog gradskom vijeću koji bi razriješio Mojsovića, a na njegovo mjesto postavio Nikolu Dudaka. Ta točka je izazvala pravi rat u gradskoj vijećnici. Oporbeni vijećnici su se čvrsto usprotivili ovoj promjeni sastava kazališnog vijeća. Budući su vijećnici Kerumovog HGS-a upravo na toj sjednici u znak protesta protiv Baldasarovog vođenja gradom odlučili izostati, oporba nije imala dovoljno ruku za odbijanje prijedloga, ali vlast nije imala dovoljno ljudi za spašavanje kvoruma. Time je sjednica prekinuta, a na nastavku tjedan dana kasnije, kada je HGS u punom sastavu predvodio na Baldasara srditi Željko Kerum, splitski poteštat je procijenio kako mu prijedlog neće proći kako je zamislio, pa je točku o razrješenju Mojsovića povukao na savjet oporbenih vijećnika. Sjednica kazališnog vijeća je opravdala Baldasarove strahove. Povjerenje kazališnog vijeća dobio je glumac Belmondo Miliša, a ne Silvana Stanić, i upravo je presudio glas Anđela Mojsovića. No, ovim slučaj nije ni blizu riješen. Belmondo Miliša bit će predložen gradskom vijeću na jednoj od budućih sjednica, a onda će zasigurno uslijediti žučna rasprava po pitanju Milišićeve kandidature i još jedan test kojim će se pokazati ima li splitski gradonačelnik podršku u gradskom vijeću ili ne. A nova tematska sjednica Splitskog gradskog vijeća na rasporedu je sutra. Tema je opet tvrtka Promet, odnosno sudska nagodba sa slovenskom tvrtkom AS Kosmos. Nakon što su se splitski prijevoznik Promet i slovenski AS Kosmos nagodili na 32 milijuna kuna plativo u 4 godine bez kamata, pri čemu bi grad Split bio jamac, što znači da bi platio nagodbu u slučaju da Promet ne bude u stanju izvršiti preuzete obveze, na prošlotjednoj sjednici gradskog vijeća odluka o prihvaćanju takvog prijedloga nagodbe nije donesena. Umjesto izglasavanja nakon višesatne rasprave vijećnika, predloženo je da odluka bude zapravo samo prvo čitanje dok se ne dobije uvid u sve relevantne podatke. Ponovna rasprava o nagodbi otvorit će se stoga na sutrašnjoj sjednici vijeća. Splitski gradonačelnik Ivo Baldasar mišljenja je kako je nagodba dobra i treba ju prihvatiti. Moje mišljenje i mišljenje dijela, većeg dijela pravnika je da, da bi to bila dobra nagodba i da mi ne možemo bolje proći, da možemo jedino gore proći. Dakle, iznos bi čak mogao ostati oko ovog iznosa, ali je, u tom slučaju je plativo od jedan put, što bi grad dovelo u vrlo tešku situaciju. Baldasar istaknuo kako u formalno-pravnom smislu ugovor mora biti između AS Kosmosa i Prometa, jer zaduženost nije grada nego Prometa, no kako je svima jasno da će to platiti grad Split. Komunalna tvrtka Promet je 100% na financiranju grada, jer grad financira Promet na godišnjem nivou, šta kroz proračun, šta izvan proračunskim sredstvima, više nego taj iznos. Na tome je potpuno jasno da će to grad platiti. To nije to prikriveno, nego je potpuno jasno. Mi zato i tražimo da mi budemo supotpisnik i da za jamstvo da ćemo se moći naplatiti, dakle ne možemo pokloniti taj novac Promet, da ćemo se moći naplatiti, bi mi stavili hipoteku nad zemljište koje je u vlasništu Promet. U raspravi održanoj prošlog tjedna, između ostalog, još je jednom apelirano na odgovorniji pristup ostalih suvlasnika Prometa ovom problemu i ukupnom uređivanju odnosa vezanih za tog prijevoznika. Gradonačelnik Baldasar istaknuo je kako su suvlasnici nezainteresirani za cijeli slučaj, te da se nikad ni o čemu nijedan od suvlasnika nije deklarirao. Te suvlasnici se ponašaju kao da nisu suvlasnici. Ponašaju se tako da ih ne interesira što se dešava. Mi smo izvali na sastanke, oni nemaju svoje mišljenje. Oni samo traže i inzistira na tome, na provođenju zakona, način da Promet vozi na svim relacijama kao i do sada. Šta bi ja sad treba njih ići moliti, dajte pomozite, a oni onako i onako ne žele uopće razgovarati o cijenove Prometu, jer kažu vi ste većinski vlasnik, vi onako svima odlučujete, mi smo zainteresirani samo da se nama vozi, da mi imamo Promet i ništa drugo. Podsjećamo kako je koncem listopada prošle godine Trgovački sud u Splitu nepravomoćno prihvatio tužbeni zahtjev Slovenaca za neisplaćene autobuse koji su još početkom 90-ih uzeti na leasing i nisu nikad plaćeni. Na pitanje o reakciji oporbe i što će biti ako točka ne prođe, Baldasar je izjavio kako je ovo problem koji upravo oporba, odnosno HDZ, stvorio. Dakle, HDZ stvorio ovaj problem, 20 godina nije želio o tome razgovarati i sad ponovo kaže, ali šta ćemo mi sa našim suvlasnicima? Ali suvlasnici su imali pravo, mogućnost javiti se, predložiti, tražiti itd.
Ja mislim da ćemo mi sa prometom morati, ovo je prvi korak što se mene tiče, ako prođe, ako ne prođe u redu, dakle ovo je prvi korak, drugi korak bi bio to da mi idemo u razvrgavanje suvlasničkih odnosa. Ostaje nada kako će sutrašnja sjednica gradskog vijeća, koju od 14 sati i 30 minuta možete pratiti izravno u našem programu, donijeti konačan rasplet ovog višegodišnjeg problema. Prvi tjedan na dužnosti nove hrvatske predsjednice donio je i otvaranje novog sukoba s premijerom. Nakon što je novoustoličena predsjednica Milanovića pozvala na kavu, predsjednik vlade uputio joj pismo u kojem je poziva na sjednicu vlade, rekavši kako konkretne prijedloge, mehanizme za njihovo provođenje te procjenu financijskih i proračunskih učinaka očekuje upravo od nje. Grabar-Kitarović nije ostala dužna i odgovorila je kako je najkonkretnija mjera izlaska iz krize premijerova ostavka. Počelo je počelo. Upravo kao što je u predsjedničkoj kampanji najavila, Kolinda Grabar-Kitarović počela je vršiti pritisak na vladu. Prvo je premijera pozvala na kavu i razgovor na Pantovčak, odakle se još nije preselila u vilu Visoka. Milanović je na taj poziv odgovorio pismom u kojem preporuča zajedničko sazivanje Vijeća za nacionalnu sigurnost, jer smjernice za rad sigurnosno-obavještajnih službi za 2015. godinu još nisu usvojene. Istaknuo je kako načelno podržava predsjedničinu inicijativu o sazivanju sjednice vlade, te poručio kako od nje očekuje da pripremi konkretne prijedloge, mehanizme za njihovo provođenje, te procjenu financijskih i proračunskih učinaka. Grabar-Kitarović je vrlo brzo odgovorila priopćenjem u kojem stoji kako je predsjednica, nakon temeljitih analiza i obavljenih konzultacija s gospodarskim stručnjacima, došla do zaključka kako je najkonkretniji prijedlog za izlazak Republike Hrvatske iz krize ostavka predsjednika vlade Republike Hrvatske. Takva reakcija podigla je na noge i lijevu i desnu stranu političke scene. Dok su se SDP-ovci zgražali nad odgovorom govoreći kako je Grabar-Kitarović izišla iz okvira svojih ovlasti, HDZ-ovci tvrde kako je ovakav drzak odgovor samo reakcija na premijerovo otvoreno ruganje. I obje strane su u pravu. Istina je kako Kolinda Grabar-Kitarović nema ustavne ovlasti da traži smjenu Zorana Milanovića i to obje strane dobro znaju. No isto tako, predsjednica nema ustavne ovlasti za davanje prijedloga i mehanizama provođenja tih prijedloga, što Milanović itekako zna. Upravo na konstantnom ponavljanju činjenice kako predsjednik nema ovlasti za rješavanje gospodarskih problema, bazirala se kampanja bivšeg predsjednika Ive Josipovića. I Josipović, ali i ministri iz vlade su nebrojeno puta ponavljali kako se točno zna što su čije ingerencije, te kako se svak treba držati svog posla. Slijedom toga, upravo kako Grabar-Kitarović nema ovlasti tražiti smjenu Zorana Milanovića, isto tako nema ovlasti raditi posao ministara. No, Ustavom joj jest dozvoljeno inicirati sjednicu vlade. Dakle, ako ćemo se voditi dječjom logikom tko je prvi počeo, zaista je Milanovićeva provokacija uslijedila prva. Zašto je premijer reagirao na takav način na poziv na razgovor, nije poznato. Možda mu je promjena na Pantovčaku došla kao iznenađenje, budući kritike iz tog dijela Zagreba nije navikao slušati za vrijeme mandata bivšeg predsjednika, koji vladi nije nalazio zamjerke s funkcije predsjednika, ali ih sada, nakon predaje vlasti, vidi toliko da uopće ne želi biti dio vladajuće stranke. Bilo kako bilo, sukob na relaciji Pantovčak-Banski dvori, koji je jučer zabavljao hrvatsku javnost, nije ni korak bliže suradnji, dijalogu i potezanju za isti štap, što je državi praktički bez gospodarstva, bez investicija, s pijavicom zvanom državna služba i vojskom nezaposlenih prijeko potrebno. Jučer je u Klubu mladih Split predstavljen Savjet mladih grada Splita. Unatoč postojanju udruga koje mladima omogućavaju komunikaciju s gradskom vlasti, pokazalo se kako je zainteresiranost mladih Splićana za promjene, nažalost, jako mala. Savjeti mladih savjetodavna su tijela jedinica lokalne i područne samouprave koja promiču i zagovaraju prava, potrebe i interese mladih na lokalnoj i područnoj razini. Nedavno je odabran novi sastav Savjeta mladih grada Splita koji broji 11 članova te 11 zamjenika članova, a u Klubu mladih predstavili su ga Antonija Kuzmanić, predsjednica, i Sanja Šušak, zamjenica predsjednice Savjeta mladih. Ovo je jedna zagovaračka funkcija koja čini veze između mladih grada Splita i lokalne samouprave. I znači, to je jedna suradnja, intenzivna, pregovori, razgovori, pokušaj unapređenja. Što se suradnja s gradskom upravom tiče, predsjednica Savjeta mladih iskazala je svoje zadovoljstvo dosadašnjim tijekom suradnje. Kuzmanić je naglasila kako im je bivši saziv ostavio u nasljedstvo gradski program za mlade do 2016. godine, koji uključuje područja na koja se mladi žale, kao i mjere i aktivnosti koje bi trebale biti provedene različitim resursima unutar grada,
a problemi na koje se mladi konkretno žale različiti su. Za područje kulture uvijek se spominje nedovršenost doma mladih koji je jedan prostor koji udomljava kulturu mladih, odnosno slobodno vrijeme mladih, pa zatim je u informatizaciji nedovoljna informatička pismenost, u socijalnim politikama se priča o stipendijama za takvo područje i sl. Klub Mladih Split nedavno je osnovan, a želja i cilj su potaknuti aktivizam i volonterstvo među mladim osobama. U Klubu mladih smatraju kako je od iznimne važnosti uspostaviti dijalog između predstavnika grada i mladih kako bi se na taj način razmjenom ideja došlo do konkretnih pozitivnih pomaka i rezultata. Želimo uspostaviti dijalog između predstavnika u gradu koji rade s mladima i sa mladima koji mogu dati svoje primjedbe i prijedloge i mislimo da je na taj način najbolji način da se zaista dođe do konkretnih pozitivnih rezultata, dakle dijalogom, razgovorom, predlaganjem. Iako se nalazi u blizini sveučilišnog kampusa u ulici Ruđera Boškovića 20, mladi su još uvijek nedovoljno upoznati s postojanjem kluba mladih i programima koje nudi, a koji su uistinu raznoliki i ima tu za svakoga ponešto. Imamo tečajeve stranih jezika, fotografije, različita predavanja, predstavljanja studentskih udruga, ostalih udruga za mlade, različite radionice, a sav taj program, raspored i prijave možete vidjeti na našoj Facebook stranici Klub Mladih Split. Odaziv na predavanje, nažalost, je bio jako malen. To je svojevrstan pokazatelj kako još uvijek mnogi mladi u Splitu nisu zainteresirani za život svoje zajednice te biraju sjediti na kauču i žaliti se na probleme umjesto učiniti nešto konkretno kako bi se situacija promijenila. Rijetki su oni koji shvaćaju da se upravo aktiviranjem mladih može učiniti krucijalan korak iz neaktivnog u aktivno društvo te da se na mlade treba gledati kao resurs, a ne problem. A u gradskoj knjižnici Marka Marulića održana je književna večer kojoj je tema bila lik i djelo Ranka Marinkovića. U bogatom programu gradske knjižnice Marko Marulić posebnu pozornost dobio je veliki hrvatski književnik Ranko Marinković. Povodom 102. obljetnice rođenja ovog kroničara škoja održana je multimedijska večer Ranko Marinović u riječi, zvuku, slici. Tako da ćemo večeras pratiti Ranka Marinkovića riječju, slikom, zvukom. Dakle, osim što će o Ranku Marinkoviću govoriti naš akademik Tonko Marojević, što će pjesme koje su napisane o Ranku Marinkoviću pročitati Trpimir Jurkić i što ćemo čuti tonske zapise intervjua sa Rankom Marinkovićem, pogledat ćemo odlomke iz drame Albatros, koja je jedna od njegovih svakako najpoznatijih uz Gloriju. A u našim izložbenim vitrinama pripremili smo jednu izložbu koja je dijelom iz fonda memorijalne zbirke Ranka Marinkovića Vis, a dijelom iz fundusa naše knjižnice. Cijeli program organiziran je u suradnji memorijalne zbirke Ranko Marinković Vis i gradske knjižnice Marko Marulić Split. Upravo je voditeljica memorijalne zbirke Ranko Marinović Anči Fabijanović idejna začetnica ove manifestacije. Ja imam želju da se o Ranku Marinkoviću što više priča i govori, dakle se što više proučava i to na ovaj jedan multimedijski način i pošto postoji zbirka u gradu Visu, a meni se jako sviđa ovaj prostor ovdje, gradska knjižnica Marka Marulića, onda, a još da dodam i to da nas financira isto Splitsko-dalmatinska županija, onda mislim da je nekako lijepo povezati Split i Vis, a na neki način onda prozivamo i Zagreb da što češće budemo i u Zagrebu, makar smo već jedan put bili, jer zbirka dugo postoji već od 2008. godine, ali stalno nekako idemo korak po korak i kao što je napisao kolega Kežić na svome blogu, ovo je iskorak viške zbirke, znači u Split. Akademik Tonko Marojević istaknuo je važnost Ranka Marinkovića za hrvatsku književnost, ali pogotovo za Rankov škoj, s kojim je, kaže Marojević, autor ratovao. On je doista dao jednu sliku ambijenta Dalmacije, otoka iz kojih i ja potječem i na neki način se osjećam dužnikom prema jednoj slici koja je groteskna, kad ironična, podrugljiva, ali u svakom slučaju iznimno živa. Drago mi je naravno da se na njegovom zavičajnom i rodnom Visu zbirka čuva koja na neki način održava interes za njegovo djelo koja skuplja knjige, uspomene, određene filmove,
dokumentaciju, jednom riječu da barem Zavičaj ima svijest o... Ranko je sa Zavičajem, može se reći, polemizirao, ratovao, ali upravo time je dublje ukorijenjen i ja bih rekao da razumijevanje njegovog djela podrazumijeva i poznavanje Zavičaja. Gradska knjižnica Marko Marulić pod vodstvom Ingrid Poljanić nastavlja s organizacijom niza raznolikih manifestacija prilagođenih svim životnim uzrastima. Pogledajmo još jednom najvažnije teme vijesti. Splitsko-dalmatinska županija DVD u Gomilica predala opremu za korištenje pri onečišćenju mora. Kazališno vijeće GKM-a odabralo Belmonda Milišu za ravnatelja, odluka na gradskom vijeću. Predstavljen Savjet mladih grada Splita. Održana književna večer o liku i djelu Ranka Marinkovića. Poštovani gledatelji, ostanite s nama, vraćamo se uskoro uz sportske vijesti i vremensku prognozu.